prijedloge ljudi da kad već radite ovakve akcije, kontaktirate medije, ima radija raznih, alternativnih radija, ima TV kanala koji su isto alternativni. A bili smo je već na radiju. A smijem pitati mladu damu kako se zove? Ne. A mislim, ona ne znam zašto se ovako... Pusti me kaži. Budemo pričali, sam mi prekinuli sam rečenicu. Evo, šuti. Prekinuli sam rečenicu, stvarno bih htjela reći, ne zato što bih htjela nekog pljuvati, ni za Boga, nego ja se osjećam neugodno, dolazeći ovdje i očekujući uvijek nekakvu, vi tu uvijek naglašavate svoj stav ali zapravo toliko malo ljudi dođe da je to prestrašno. Ja sam danas 50 letaka poziva printala i po cijelom gradu oblijepila, ali to prekratko bilo. Znači, premalo mi je vremena bilo. Znači, ako ovo radite, onda to morate raditi planski. I morate se organizirati. Dati malo od sebe nešto. Ne, pusti, djelujte. Morate obavijestiti radija. Mora to doći do širokih masa ako nešto želite. Ako ovo sve skupa nije samo fora koja je preslikana, pa sad smo mi jako porazno, hit i ovo i ono. Nemojte to raditi. Jer onda će i bilo koji drugi proces isto smiješati. Razumijete? Znači, morate graditi nekakve proizvode koji imaju smisla. Me razumijete? Gdje će ljudi, gle, sigurna sam da svi beskućnici bi došli ovdje da se ih obavijestite. Znate kako ćete ih naći? Potražite malo, razumijete? Ima toga hrpu. Malo uključite mozak. Koja je ciljana vaša grupa koja je najviše socijalno oštećena i njima idite. Okupirajte to napravite to prije nego što se radi. Ovo ovak nema smisla. Razumijete? I meni je to užasno teško. Meni je ovo strašno kada ovak vidim malo ljudi, mladih ljudi koji su nešto htjeli, ali zapravo niste napravili to kako se spada. Razumijete? To se tako mora. Ja sam samo htjela reći da mislim da to se treba napraviti ciljenim skupinama isto tako, ja sam sigurna da bi beskućnici došli. Sigurna sam, jer njima je najteže. Evo tamo jedu i nemaju pojma da se tu događa. Onak kopaju po smeću. Ja sam sigurna da bi tu oni bili. Razumijete? Samo što sam to htjela reći, par prijedloga kako mislim da bi možda masu doveli ovdje. Jer mora se dogoditi kritična masa. Ali ti da ne znaš koji je nama cilj. Ti kritiziraš, ni ne znaš. Ali ne kritiziram. Ne treba sve shvaćati osobno. Ja mislim da je cilj kritičnu masu stvoriti koja će nešto značiti. Da, ali ti misliš da se masa može stvoriti preko noći? Ne, ali sam upravo dala par prijedloga. Vi to krenemo, ako vas to vrijeđa, ne razmišljamo o tome. Šta ti misliš šta mi radimo ovdje? Zašto mi dolazimo svaki četvrtak ovdje? Glumit budale s kartonima. Šta misliš zašto? Ajde, čujemo. Ne znam, evo stvari. Ali zašto onda nam prigovara? Ko se prigovara? Pa sad malo prije si rekao da to kao nema smisla. Vi ste bajkeri. Problem je što ljudi, treba kaže, kritiziraju, ti kažeš, predlažeš ovaj, uopće ne kuže bit. Ko je bit? Eto mi vi recite. Pa ne, ali mislim, ja se pitam zašto... Ali ja vas sad pitam, ja ne znam. Ko je bit? Bit je da se ljudi okupe. Da obavijestite i te... Da, nisu svi u biti na Facebooku neki svako sada. Upravo to, zato sam ja danas to printala, smatram da puno ljudi ne zna i nije možda na Facebooku, mislim puno, moja mama nije, tata nije, a aktivista isto tako, a ne znam. Dakle, da njima je to dosta bitno možda staviti u kasliće, mislim, fakat napraviti akciju, da se nešto dogodi. Ne razumijem se govoriti. Samo to. Već imamo u planu sve to.